Gospodine predsjedniče Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, moram naglasiti Akademija znanosti i umjetnosti, poštovani akademici, gospođe i gospodo, drago mi je da i ja mogu nekoliko riječi reći vezano za ovo što ste do sada vidjeli. To je uistinu iscrpno izlaganje o povijesti hrvatskog grba. I moj je zadatak da napravim jednu sintezu, zapravo kulture, hrvatske kulture, a kultura je vezana za egzistentnost hrvatskog naroda. Uostalom počet ću negdje, Tomislav je govorio o Pavlu Riteru Vitezoviću, onda bih ja počeo od njega, ali i Tomislav je govorio o Pavlu Riteru Vitezoviću kao heraldičaru. Uistinu, on je usustavio mnoge ili standardizirao mnoge grbove, naravno njegovo prvo bijelo polje i tako. Neću ja baviti se tom njegovom heraldikom sada, nego Pavao Ritter Vitezović je ideolog hrvatske nacije. To je čovjek, dakle, koji je, pišući onu Croatia reviju koju smo gledali, odnosno do sada već je Tomislav je izlagao o tom, međutim moramo se sjetiti što se zapravo zbilo u svijesti Pavla Ritera Vitezovića. Hrvatska povijest je bila sasvim tužna onog trenutka kada je 1671. godine kad su ubijeni Petar Zrinski i Krsto Frankopan. To su bili dani, teški dani za hrvatsku povijest. Ta situacija je toliko opteretila jednog velikana hrvatskog, Pavla Ritera Vitezovića, koji je na neki način razmišljao kako će i što će učiniti da se hrvatske zemlje u sporazumu između Austrije i Turske vrate Hrvatskoj. Ne treba zaboraviti da je prije okupacije Turske, prije turskog osmanskog osvajanja, da je zapravo Jajce, Banja Luka i Bihać bili su hrvatski kraljevski gradovi. On je o tom duboko i ozbiljno razmišljao i kada je kao pregovarač i agent na Karlovačkom miru 1699. godine bio je sretan i zbog toga je napisao u Croatia reviju, jer su se vratile hrvatske zemlje Hrvatskoj, međutim bio je tužan što se nikada nije vratilo ono od Une do Vrbasa. Upravo su te zemlje o kojima je on mislio. Naravno, to se nije dogodilo. Ali ne treba zaboraviti hrvatske velikane koji su bili Europa, koji su govorili po 8-9 jezika, to je Petar Zrinski, Krsto Frankopan, Nikola Zrinski koji je bio duša hrvatska. Nikola je bio duša hrvatska, bio je briljantni intelektualac, komunicirao je sa Luiom XIV, bio je s Andrijom II, bio je sa Mlečanima, jednostavno sa cijelom Europom komunicirao je Nikola. I Nikola je shvatio sljedeće, da Turci i Austrija nakon Vašvarskog mira 1664. godine u Vašvaru u Mađarskoj dogovorili su se da će zapravo Austrija dati 200.000 zlatnika Turcima da čuvaju ono što su okupirali od hrvatskih zemalja. Nikola je bio tužan i naravno tada je Nikola Šubić Zrinski naravno razmišljao kako izbaviti se od te nevolje koja se zvala Habsburg. Ono što moram reći sada, da ne zaboravim, dakle, od 1671. godine kad su pogubljeni Petar Zrinski i Krsto Frankopan do 1907. godine, ko je god došao na misu, zadužnicu za Petra Zrinskog i Krstu Frankopana bio je zapisan od Austrije. Ali, dakle, 1692. godine Adam, sin Nikolin, a vi znadete da je Nikola, tako povijest zabilježila da je Nikola zapravo, da ga je ubila divlja svinja. Međutim, bio je pogođen s leđa u lovu od Habsburgskog dvora, kao što je njegov sin Adam 1692. godine kod Slankamena bio ubijen s leđa. Možete zamisliti kako je izgledala ta hrvatska povijest u kojoj smo tražili neki prostor slobode, gdje su stvarana hrvatske zemlje. A da vidite što znači hrvatska kultura. 1664. godine
Petar Zrinski i Krsto Frankopan formiraju Ozaljski književni krug. To je tada donesen zakon o hrvatskom jeziku. Zakon o hrvatskom jeziku. Dakle, taj zakon, kako su bili svjesni da Hrvati na hrvatskim zemljama, htjeli su zapravo doći do onog jezika koji će biti u uporabi u svim hrvatskim zemljama, međutim, s obzirom da je bio kaj, čaj, što i njihove književnosti, onda su se opredijelili da bude štokavsko-ikavski. Izabrali su to kao hrvatski standard. Taj hrvatski jezik je temeljni simbol nacionalnog identiteta, kao što su grbovi simboli nacionalnog identiteta. Vi ne treba zaboraviti da je Splitski književni krug i Dubrovački književni krug došli su zapravo u Ozalj i zajednički su donijeli zakon o jeziku. Taj jezik je bio primijenjen, hrvatski jezik bio je primijenjen na svim hrvatskim zemljama. Ali što se je dogodilo, dakle, kada je Petar Zrinski i Krsto Frankopan su ubijeni u Bečkom Novom Mestu ili mjestu, nažalost, moramo reći kako izgleda Hrvatska od Bosne. To sam jedan put u Beču, jer je u Beču grob moga dida Joke, Josipa Žužula u Beču na centralnom groblju. Onda tu je bio predsjednik Austrijskog parlamenta, bilo je više stotina ljudi, pa sam rekao kad prođete od Bosne, Hercegovine, Dalmacije, Like, Zagreba, Zagorja, sve do Beča, ispod svakog kamena je grob nekog Hrvata. Eto tko je branio tu kršćansku Europu, mora se znati, i sad se mi kroz povijest morali dokazivati. Naravno, nikomu nije bilo stalo u vrijeme Pešte i Beča, nije nikomu bilo stalo da Hrvati imaju svoju državu i borili smo se za svoju slobodu. Ovo sve govorimo na koji način je napadan taj hrvatski suverenitet, taj identitet, ta naša istost koja je plaćena krvlju, grobovima. Sada, u toj atmosferi pogodbe između Turaka i Austrije, a poslije, kako kaže Dobriša Cesarić, baca je Pečta, baca je Beč, sva je u crno zavijeno, ne čuje nitko majko tvoju riječ, mori more diše Drava, između njih divna zemlja spava. Pod vedrim nebom slobodnog Pariza toliko puta tuga me je srela u vrevi L'Etoile San Michela, o Bože, kako treba biti jak. Dok je udisao Pariz i bezimen sebi tražio ime, dakle, bogatstvo hrvatskog identiteta kroz povijest, kroz heraldiku, kroz kulturu, kroz grobove, kroz krv. Jednostavno, Hrvati su opstali u tako teškim okolnostima da je pao Riter Vitezović, koji je kukao za Hrvatskom i pisao o tom. On je tu svoju silnu ljubav i bol za Zrinskima prenio na jednog velikana hrvatskog, to je ta povijesna sinteza, kada je to sve došlo u srce Ante Starčevića. Ante Starčevića koji nam je poručio, a danas nam poručuje i ovdje, Hrvati naime brzo uče, ali još brže zaboravljaju. Mi znamo zaboravljati, pa nažalost, ali kroz povijest je bilo tako velikih ljudi koji su pronijeli tu misao kao energiju, kao svjetlost ili božanski dar. Ta božanski dar došao je u srce Ante Starčevića koji je rekao, pa makar ono što se vidi iz katedrale, hoćemo svoju Hrvatsku, ne treba nam ni Pešta, ni Beč, ni nitko, no ta energija oplemenjena zapravo zanosom Iliraca dolazi u dane čovjeka koji je uistinu imao projekt Hrvatske, to je Franje Tuđmana, Miroslava Krleže, Franje Tuđmana i mnogih hrvatskih intelektualaca koji su sanjali i maštali kako će nastati hrvatska sloboda. Što je grb? Grb je sloboda. Ko napada grb, napada hrvatsku slobodu. Dakle, povijesni hrvatski grb je povijesna hrvatska sloboda. To je istost, to je identitet, to je ono što mi jesmo, to je taj zbirna povijest koju smo gledali ovdje od naših cijenjenih povjesničara i stručnjaka, heraldičara i ostalih. Dakle, vidjeli smo kako to izgleda kroz hrvatsku povijest.
I sada, kako je izgledala ta hrvatska povijest do naših dana, a hvala Bogu, ova sloboda je osigurala da možemo govoriti o jeziku. Jer vi znadete sljedeće, da je u vrijeme Jugoslavije, kad bi neko zijevao na utakmici, onda bi mogli pridjevati i kazneno ga progoniti da je pjevao Ustani Bane Jelačiću ili neku drugu hrvatsku pjesmu. Vi znate kako je izgledala hrvatska šutnja koju smo proživjeli, mi koji imamo neke godine više, koji smo proživjeli tu hrvatsku šutnju, no svakako vidite što se je dogodilo da smo došli ipak do onoga što se zove sloboda. Nema hrvatskog jezika bez hrvatske slobode. Nema hrvatske zastave, grba bez hrvatske slobode. Ali slobodu treba blagovati. Treba joj dati sadržaje. A sadržaji su vrlo važni. Znate, toliko sam puta ispričao kako su hrvatski intelektualci stajali pored jednog velikog stola časti. Ali bili su obzirni i suzdržani, nisu htjeli sjesti za stol čekajući neki red, protokol. Onda bi, naravno, drski pojedinci sjeli za taj stol, a intelektualci bi i dalje sjedili i čekali. Tako i mi čekamo da u našem vremenu neki ljudi nešto govore o hrvatskom grbu, o bijelom polju kao ustaškom. Hrvatski grb nije ni komunistički, ni socijalistički, ni ustaški, nego je hrvatski grb hrvatskog nacionalnog identiteta. To smo mi. Grb smo mi. Grb su naši grobovi. Grb je naša budućnost, grb je naša prošlost. Ono što je nedostajalo u našem vremenu, a što vi svi znadete i slutimo, nedostajalo je zapravo da se pojavi netko ko će prekinuti šutnju. Zapravo ta suzdržanost koja je, kao da smo izvježbani na tu suzdržanost, naravno ne ulazimo u to da je Hrvatski sabor donio što je to službeni zastava i grb. To je službeni zastava i grb. Međutim, povijesni hrvatski grb postaje sporan. Ja ovdje imam jedan popis, pa ćete vidjeti da je razložno govoriti, inače bi sada neki dobronamjerni zagovaratelj nekih ljudskih sloboda pa je rekao, pa kakvih tu problema uopće ima, o čemu vi govorite, pa to nije zakonom zabranjeno. Ali ja vas samo želim podsjetiti. Naime, 2017. godine pučka pravobraniteljica kao pobornik za ljudsku slobodu i prava podnijela je 34 prijave zbog toga što su bili izloženi grbovi sa prvim bijelim poljem i zastave sa grbovima sa prvim bijelim poljem. Dalje imamo u Zagrebu na više mjesta i tako dalje, a zna se da se vodio jedan sudski proces, znači to je Visoki prekršajni sud je donio odluku, ali međutim prije toga Stjepan Horvat u Međimurju 2019. godine bio procesuiran zbog toga što je imao zastavu odnosno grb koji počinje sa prvim bijelim poljem. Pa onda znademo sljedeće da je u studenom 2014. godine grad Split naredio ukidanje spomenika poginulim hrvatskim braniteljima na Splitskom kotaru Pujanke, zbog grba sa prvim bijelim poljem, zbog hrvatskog grba koji počinje sa prvim bijelim poljem, koji je prema zakonu o grbu, zastavi i himne Republike Hrvatske kao neusklađen, pa je netko prije i grad Split je dao rok 3 dana, baš 3 dana, za uklanjanje i zamjenu ploče uz prijetnju da će komunalne službe to učiniti ako se ne postupi, i tako je grb braniteljima morao biti uklonjen. Iskazivanje povijesne zastave za Dan državnosti bilo je u Zagrebu također nekih prijava, neću vam puno čitati jer vi svi sigurno znadete sve što se zapravo u tom smislu događalo, ali ću još spomenuti neki slučaj. Dakle, u slučaju u Splitu, u kolovozu, pa onda dolazimo do toga da nije to samo ovdje u domovini, a domovina je tamo gdje su naši grobovi. A vidite, u Bleiburgu oni skidaju hrvatski grb. Hrvatski grb skidaju sa prvim bijelim poljem, jer kažu to je ustaški grb.
I to bi moglo nekoga smetati. Naime, u Ontariju, u Kanadi također protestiraju, u Njemačkoj, u mnogim drugim zemljama i tako dalje. Zato je dobro da je, evo, Hrvatska akademija danas organizirala ovaj skup znanstveni, da se kaže grb je sloboda. I na Blajburgu, i u Ontariju, i u Minhenu, i u Parizu, i naravno u Hrvatskoj prije svega i zauvijek. Dakle, ovo sve što smo slušali, vi znadete sljedeće, da su Bad Blue Boysi stavili jedan u Vukovaru veliki transparent sa početnim bijelim poljem na hrvatski grb. Tu je bio veliki problem i tako dalje. Međutim, govorimo o onom što se zove buka, galama ili moć određenih koji žele zapravo da se mi zabavimo o sebi. U Imotskom mom kažu, kad hoće čovjeku reći da Bog nam poludio, kaže o sebi se zabavio. To znači mi se o sebi ne trebamo baviti, nego moramo imati ponos da hrvatske institucije moraju odgovoriti na sve prijepore i to onog trenutka, baš ovdje i sad. I kazati više, to nisu teme, jer pukotinu traže određeni ljudi koji nemaju mira i ne mogu podnositi hrvatski grb ni hrvatsku slobodu. Hvala vam lijepa.